Draga braćo i sestre, i dalje smo u prvom poglavlju Markovog evanđelja, pratimo evanđelski niz i nakon prvih Isusovih propovjedi kojima poziva na obraćanje, sjetimo se evanđelja prošle nedjelje, nakon prvih propovjedi o blizini Božjega kraljevstva i poziva prvih učenika, Isus ulazi u Kafarnaum. Subota je, ulazi u sinagogu i počinje naučavati. Isus ne može, a da ne živi svoje poslanje. Isus je potpuno vjeran Otcu, a Očevo je poslanje i Očeva zapovjed, nalog svome Sinu, da nam navijesti evanđelje. Vjerujte evanđelju, pozivao nas je prošle nedjelje. Vjerujte radosnoj vijesti spasenja. Vjeruj Božje riječi. Ta njegova riječ je toliko bila snažna da su bili svi zaneseni njegovim naukom. Ne u prvom redu onim ljudskim izričajem, boja glasa, njegov nastup, nego onaj sadržaj koji je utkan u svaku njegovu riječ. U svakoj njegovoj riječi bio je Bog prisutan. I zaključuje i sam evanđelista da su to i ljudi primjećivali, nije učio kao ostali koji su nešto samo prenosili, nego ih je učio kao onaj koji ima vlast. Bilo bi predobro da u Božoj riječi, da u evanđelju trajno prepoznajemo onoga koji ima vlast, koji ima moć, da u Božoj riječi prepoznajemo njegovu snagu i da i mi budemo zaneseni, a ako hoćete doslovno, da nas ponese s naših puteva na svoje puteve, s krivih na prave, a ako hoćemo i ono slikovito, da nas obuzme, da i mi budemo zaneseni, da budemo u zanosu, jer nam je Bog progovorio i jer nam Bog progovara. I ne smijemo to nikad smetnuti s uma. I svaki put kad navjestitelj završava navještaj, čujemo riječ Gospodnja. Bog je progovorio. To je ona ista Božja riječ koja je činila taj zanos i pred 2000 godina i želi da i mi budemo zaneseni. Jer Božja riječ ne gubi na snazi. Božja riječ ne hlapi, ne ishlapljuje. Božja riječ ne nestaje. Božju riječ ne može pregaziti vrijeme. Božja riječ je iznadvremenska. Božja riječ je vječna. I zato je ludost i pomisliti, a kamoli reći, da bi Božju riječ pregazilo vrijeme. Božja riječ je stvorila vrijeme. Po Božjoj riječi je sve stvoreno i kako bi onda stvorenje moglo nadići stvoritelja. I nisu Isusovi slušatelji osjetili taj zanos nakon što su vidjeli čudesa. Snaga Isusove riječi je čudo samo po sebi i samo u sebi. Božja riječ ima snagu u sebi mimo svih čudesa. A čudo koje se nakon toga događa jest samo znak djelotvornosti te Božje riječi. I ostvaruje se ono što je Isus i propovijedao. Božje kraljevstvo je blizu, Božje kraljevstvo je tu. Onaj tko je otvoren Božjem kraljevstvu postaje slobodan. Subota je židovski dan za molitvu, dan posvećen Gospodinu. I u sinagogu dolaze ljudi ne samo različitih profila, nego i različitih stanja duha i duše. Ne dolaze u sinagogu kao ni mi u crkvu samo u nekim potrebama, nego dolaze pred Boga u svim svojim potrebama. I kad to bila neka potreba ili zahvala ili jednostavno biti uz Gospodina. Našao se tu u sinagogi i čovjek opsjednut nečistim duhom.
Našao se tu u sinagogi čovjek kojem je zlo pravilo velike probleme u životu. Našao se tu čovjek kojeg zlo silno uznemiruje. Našao se tu čovjek koga gotovo zlo vodi u nekim dijelovima njegova života. Dolazi u potrebi u sinagogu. Ne traži ljudsku pomoć. Dolazi u sinagogu, dolazi čuti Božju riječ. Dolazi čuti riječ koja ima moć osloboditi i ozdraviti. Naša reakcija nekako, bojim se, bi išla putem što je taj učinio da mu se to dogodilo. U kojoj mjeri se on morao otvoriti zlu da zlo ovlada njegovim životom. Što mu se dogodilo? Što mu je bilo? Gdje je puknuo? Gdje se skršio? Gdje pušta lađa njegova života? Mi se više volimo čuditi, iščuđavati i prečuđavati. A Isus voli više djelovati. Isus više voli oslobađati. Isus više voli pomoći. Isus više voli ispružiti ruku. Isus je došao da daruje čovjeku slobodu. I ona potpuna sloboda darovana nam je na križu. U daru potpunog života do zadnje kapi. U daru potpunog predanja. I onda u uskrsnuću pobjeđuje i krši i samu smrt. Ta smrt ulazi u čovjekov život daleko prije same smrti, one fizičke. Zlo ubija, guši čovjeka i unosi smrt u njegova njedra. I nije opsjednuće samo nešto dramatično, nešto iz nekakvih filmova ili ono kako mi zamišljamo scene evanđelja. Nema problem sa zlom samo ovaj čovjek, nego svatko od nas. Svatko od nas ulazi kroz svoje slabosti i grijehe u odnos sa zlom. Svatko od nas koketira sa zlom, komunicira sa zlom i svatko od nas od prvih stranica Biblije do danas nasjeda na zlo. Nasjeda na zamke zloga u svojoj umišljenosti da mi držimo kontrolu svoga života. Ne usuđujemo se i ne želimo Bogu prepustiti kontrolu, misleći da ćemo kontrolu držati mi, a onda kontrolu uhvati zlo. I to se dogodilo i u ovom čovjeku. Zlo je ovladalo njegovim životom do te mjere da on više nije gospodar svoga života, do te mjere da često nije on onaj koji nešto govori ili čini, ali duboko u njemu još uvijek postoji vapaj za pomoć i zato dolazi u sinagogu. I zlo u Isusovoj blizini biva uzdrman, prepoznaje ga. Što ti imaš s nama? Zašto se miješaš u moje? Došao si da nas uništiš. Znam ko si, svetac Božji. Isus ne treba svjedočanstvo zloga. Isus svjedoči sam za sebe i zato zapovijeda. Ne ulazi u razgovor sa zlom, nego zapovijeda. Umukni. Ne dopusti Isuse da zlo u nama progovara. Pa i onda kada se poput Petra otvaramo nekim svojim putevima, zapravo nisu čak niti moji, nego su putevi zla. Daj da čujemo tvoj glas. Umukni. Neka u nama utihne sve ono što nije tvoje. Neka u nas uđe sloboda koju ti daruješ. Oslobodi nas od svakog ropstva, od svake navezanosti. Oslobodi nas od svega onog što narušava naše dostojanstvo djeteta Božjega. Oslobodi nas, Isuse. Oslobodi sve one koji trpe na razne načine od svojih zarobljenosti, od ovisnosti pa do najtežih zarobljenosti zala. Iziđi iz njega. Druga je Isusova zapovjed. Napusti ono što je Božje. Zlo nema tu moć i snagu i ne može i neće nikada biti jače od Isusa. I zato će Isus često govoriti svojim učenicima: ne bojte se, ne bojte se, ne bojte se zloga, ne bojte se.
Ja sam pobjedio zlo. Ne bojte se svijeta, ja sam pobjedio svijet. Mi smo na strani pobjednika, mi smo na strani najjačega. Mi smo na Božjoj strani. Ne boj se zla. Zlo ti ne može ništa ukoliko si otvoren Božjoj blizini. Zlo ti ne može ništa. Zlo nikad nije i neće biti jače od Boga. I svi su zaprepašteni jer zlo bez kompromisa napušta čovjeka, oslobađa. Isus biva osloboditelj. Ne oslobađa zlo čovjeka, nego Isus oslobađa čovjeka od zla. Pa neka se njegova ruka ispruži i nad svakim od nas. Neka njegova riječ progovori u dubini našega srca. Da osjetimo snagu i moć Božje riječi. Božje riječi koja je djelotvorna u našem životu. Božja riječ koja prepoznaje svaku našu potrebu. Božja riječ koja prepoznaje našu nemoć. Božja riječ koja prepoznaje naše zarobljenosti. Božja riječ koja želi darovati slobodu tvome i mome srcu. I dok upadamo kroz naše i one svakodnevne grijehe pod vlast zla, prepoznajemo trajno Božju moćnu ruku u sakramentu pomirenja, u kojem sam Isus ispruža ruku nad nama i vraća nam slobodu. Bog želi da budemo slobodna djeca, djeca Božja. A u punini smo djeca Božja kada tu svoju slobodu i živimo. Slobodu u zajedništvu s Bogom. S Bogom koji nas ne želi zarobiti kao što to čini zlo. S Bogom koji uvijek otvara i ostavlja otvorene ruke za nas i prima nas u naručaj samo u onoj mjeri u kojoj mi sami želimo u taj naručaj ući, biti i ostati. Ispruži Isuse ruku i nad nama. Oslobodi nas od svega što nas zarobljava. Neka tvoja snažna riječ progovori dubini i moga srca danas.